Splitska policija ipak nema osumnjičenog za napad i silovanje djevojke na Kmanu. Ministar Davor Božinović jučer se novinarima pohvalio kako su pronašli sumnjivca, no pokazalo se da to ipak nije slučaj. Provedenim mjerama i radnjama koje su obavljene u sklopu kriminalističkog istraživanja u odnosu na osobu koja je dovedena u službene prostorije, u propisanom roku od 24 sata nije potvrđena osnovana sumnja da je počinila kazneno djelo zbog čega je puštena temeljem zakonskih odredbi. Kriminalističko istraživanje se nastavlja, navode u policiji. Napad na 18-godišnjakinju dogodio se prije 3 dana oko 2 sata ujutro dok se vraćala kući. Muškarac je nasrnuo na nju sa šipkom u ruci i potom je silovao. Policija je objavila snimku osumnjičenog i zatražila pomoć građana u njegovom pronalasku. Sinjski gradonačelnik Miro Bulj službenim je dopisom županiji Splitsko-dalmatinskoj zatražio raskid ugovora s tvrtkom Promet Sinj Mate Jujnovića zbog kaosa sa sinjskim autobusima koji ne jenjava već mjesecima. Pa ništa novo, to su autobusi stariji od Mojsijeve šlape, Mate Jujnović je uzurpira sve linije, mi nemamo samo problem sad više sa autobusima i sigurnosti građana, mi jednostavno više nemamo organiziran javni prijevoz, tako da ljudi koji idu na primjer prema Splitu čekaju po sat i po 2 sata liniju, pa drugi prijevoznici preuzmaju i znači došlo je definitivno, glupo uopće spominjati, govoriti, definitivno oni koji daju dopusnice, koncesije ili kako god oni žele da kažu da mu ukinu. Ja ću danas postati dopisom i pripremljen županiju nadležnom ministarstvu, a županija kao nadležna da ukine dopusnice, koncesije, raspiše natječaj. Naravno, ja sam spreman ovo kazati otvoreno, sučeliti se sa županom, ministrom, sa svima njima, polavca sa županijom, da vidimo u čemu je problem. Da li je u pitanju bojazan, korupcija, ili je u pitanju, ne znam što je u pitanju, mislim, jednostavno čovjek ugrožava sigurnost ljudi, prijevoznika, ugrožava gospodarstvo, ugrožava javne ustanove. Zahtjev je danas dostavljen svim nadležnim institucijama, Splitsko-dalmatinskoj županiji, Uredu pročelnika za gospodarstvo, pročelniku za školstvo, županu i Ministarstvu prometa. Društvenim mrežama kruži prepiska na kojoj se navodi da je samo jedan od 12 autobusa Jujnovićeve tvrtke prošao tehnički pregled. Ipak izvješće inspekcije još uvijek nije ugledalo svjetlo dana. Jeste li dobili od inspekcije i od policije izvješće vezano za autobuse? Čekamo ih više od 2 tjedna. Imali smo mi izvješće od policije, još sjednica je bila prije 5 godina, 6 tematska sjednica u gradu Sinju. Uvijek je to nekakva priča koja više uopće ne sluša. Činjenica je da autobusi gore, činjenica je da nemamo redovite linije, činjenica je da su prastari autobusi, činjenica je da mu svi žmire ispod prsiju, a u istom trenutku dok autobusi gore, dok tehnički neispravni po cesti i ugrožavaju živote putnika i ostalih u prometu, da on ima tehnički na autobusnom golodvoru, sam sve pregledaju autobuse. Tako da ta priča više ne zanima što će raditi inspekcija, nek traži na koga svega. Dosta je bilo argumenata, činjenica, svi to znamo. Jučer je bio, znači, prijevoz nije bio organiziran Sinja. To je katastrofa, mislim, grada, 30.000 ljudi, sa okolo 50.000 ljudi nije organiziran prijevoz. Znači, to je katastrofa. Nadležnost je županije, ja bih volio da ministarstvo pribaci nadležnost na grad Sinja. Evo, ja i molim, pribaci se nadležnost na gradove. Sinjski gradonačelnik upozorava i kako Sinjani čekaju po sat i pol autobuse koji jučer nisu ni došli. Nadležnost županije leži samo na organiziranom, a ne na linijskom prijevozu, podsjeća još jednom župan Blaženko Boban. I još jednom, ja ne znam koliko puta moram reći da nema koncesije za linijski prijevoz. Naime, taj gospodin Jujnović je slijednik, preuzimajući tvrtku Autoprijevoz Sinj, Promet Makarska, slijednih linija kojih je davnih godina dobio dozvolu za vozeći tu liniju. Onog časa, to je jedno, a drugo moramo razgraničiti što tiče organiziranog prijevoza za djecu, to je ono što je dobio na javnom natječaju i jedino gdje možemo to poništiti je inspekcijski nalaz kojeg ja željno očekujem. Nažalost, evo, školska godina je pri kraju, još je par dana i vjerojatno će, koliko razumijem, odvoziti ovih par dana, ali za iduću školsku godinu uistinu ćemo se zaista do u detalje vidjeti i kroz inspekcijske nalaze i kroz policijske izvještaje
kakvi autobusi mogu biti i da li smo u obvezi poništavati javni natječaj i ići ponovni javni natječaj, ali u svakom slučaju za novu školsku godinu moramo biti apsolutno spremni. Za linijski prijevoz nadležna je kako županija, tako i ministarstvo. Gospodin taj Jujnović je dobio, preuzimajući tvrtku Autoprijevoz Sinj, je dobio i usluge koje Autoprijevoz Sinj pružao temeljem nekih dozvola koje su izdane već davno. I se taj ugovor se ne može... Može, taj ugovor se može isto raskinuti po istom modelu kao što se raskida i ugovor od temeljem inspekcijskog nalaza, ali na način da nam to sve skupa mora i ministarstvo verificirati kao službeno tijelo. A Miro Bulj ističe kako Mate Jujnović, osim što dovodi živote građana Sinja u opasnost, uništava i Sinjski kolodvor. Dopusnice Jujnoviću se dodaje, hitno moraju ukinuti i mora se raspisati novi natječaj za prijevoznika. Drugi jedan veliki je problem što je on u pljački privatizaciji iz koji je došao do vlasništva nad kolodvorom koji je postao sve osim kolodvora. Ja ću kao gradonačelnik sve napraviti da vratimo to javno dobro i da služi interesima građana grada Sinja, naravno i cijele naše županije Hrvatske. Ja sam učinio već puno duže, ja sam već kao aktivist bio na sudu s Matom Jujnovićem, baš zbog toga što je kolodvor pretvorio još 2007. dizao sam kaznene prijave, pretvorio u bitu tehničku stanicu, sve ono što kolodvor ne sadrži po zakonu on je pretvorio. On to želi očito sad pretvoriti u nekakav hotel ko što radi u Makarskoj, uzurpira naše plaže i to mu sve županja dozvoljava. Jedina dobra činjenica u svemu je škola do kraja tjedna završava, te potrebe za prijevozom učenika do rujna nema. Ali i nezadovoljstvo stanovnika Sinja sa linijskim prijevozom već je na vrhuncu. Hoće li do rujna imati strpljenja, ostaje nam za vidjeti. Studenti koji su danas došli na Filozofski fakultet u Splitu ostali su šokirani. Naime, nepoznati počinitelji su vandalizirali zgradu fakulteta te su crvenim sprejom našarali grafite u znak podrške Palestini. Sudeći po natpisima, radi se o porukama podrške Palestini vezano za sukob u Gazi. Iz poruka se može iščitati kako sugeriraju podršku za Palestinu te prekid bilo kakve suradnje sa Izraelom. Važne i velike vijesti stižu iz dvorane na Gripama. Naime, nakon gotovo 10 godina košarkaški klub Split izašao je iz predstečajne nagodbe. Košarkaški klub Split izašao je iz predstečajne nagodbe kao prvi i do sad, ja mislim, jedini profesionalni klub, sportski klub koji je to napravio. To je jedan veliki uspjeh i posljedica zaista predanog i strpljivog rada tijekom dugog niza godina. Sada je to kulminiralo ovim događajem čime je košarkaški klub Split, dakle, financijski zdrav klub i sada se može u potpunosti fokusirati na sportske rezultate koje naravno svi želimo i očekujemo. Predsjednik nadzornog odbora Ante Vuković osvrnuo se na teške uvjete u kojima se klub do sada nalazio, što je uvelike kočilo razvoj kluba i njegove sportske uspjehe. Ova predstečajna nagodba omogućuje nam slobodnije raspolaganje imovinom. Što se tiče samog postupka predstečajne nagodbe, statistika govori da smo mi u trenutku pokretanja predstečajnog postupka, to je bilo 2013. godine, imali ukupno evidentirane obveze od 54 milijuna kuna. Dakle, to su jedne obveze koje su zaista pregoleme i daleko su nadilazile naše mogućnosti u smislu odnosa imovine i obveza. Mi smo pristupili izvršenju obveza po toj predstečajnoj nagodbi poštivajući redoslijed. Dakle, plaćali smo najprije državu, to su takozvani isplatni redovi. Dakle, redoslijed se, taj podjel, najprije smo plaćali državu i sve ostale i na kraju su došli sada vjerovnici, u širem smislu se zovu dobavljači sa kojima smo isto trebali završiti, urediti te odnose. Normalno u tom postupku izvršenja obveza nije sve bilo lako, jer je klub imao pored ovih preuzetih obveza, imao i novonastale obveze. Tako da je vrlo bilo teško pomiriti interese plaćanja ovoga iz prošlosti i plaćanja ovoga što treba sada i plaćanja onoga što trebaš u budućnosti. Grad Split odigrao je veliku ulogu u ovom važnom događaju stalnim financiranjem i potporom. Ono što grad Split, evo, to je moj resor, mi stvarno ulažemo u sportsku infrastrukturu. Možete sami vidjeti u zadnjih 3 godine legalizirali smo dvoranu
KK Splita, da 89. ova je vrana bila nelegalna, nije imala uporabnu dozvolu. To smo napravili, to je bio dugi proces koji nas je kočio oko mnogih stvari, kako oko fan shopa, kako oko nekih drugih stvari koje želimo da sutra klub ima. Tako dobili smo sad i stolice, radimo na sanaciji krova, solari su već postavljeni, uredili smo evo ovaj VIP salon, još nam imamo tri, ja bih rekao, mala projekta, velika su, te uređenje slačionica, postavljanje novih prozora, krova na dvoranu. Ja se nadam ubrzo i rasadnih uređaja u dvorani. I naravno kao šlag na kraju, ja bih rekao, a to je uređenje trofejne sale, jer stvarno tamo imamo nešto, ja bih rekao, jedinstveno u svijetu za pokazati. Predsjednik košarkaškog kluba Split u izlasku iz predstečajne nagodbe vidi temelje za bolju budućnost kluba. To će nam puno pomoći u poboljšanju likvidnosti i solventnosti kluba, pomoći nam i u rejtingu i kod dovođenja igrača, ali igrači znaju da smo financijski stabilan klub. Ono što želim naglasiti, želim se zahvaliti svim vjerovnicima i svima koji su radili na predstečajnoj nagodbi, našim poslovnim partnerima, našoj vlasti u gradu koji stoji iza nas, ali isto tako i reći da je naša ideja da i sami povećavamo prihode kroz sve druge aktivnosti tipa fan shopa, evo uskoro imamo otvaranje web shopa, do gradonačelnika vam je naveo koliko se ulaže u infrastrukturu i smatram da nekako klub u svim segmentima počinje biti kvalitetniji i to je naš dugoročni cilj. Naravno sve to želimo sportski rezultat i bit ćemo ustrajni u tome, cijenimo našu konkurenciju, poštujemo, ali smatramo da imamo dovoljno kvalitete i znanja da u budućnosti i tu napravimo veliki iskorak. Do godine klub očekuje proslava 80. obljetnice, te se čelnici kluba kao nastavak na ovu lijepu vijest nadaju proslavi na najbolji mogući način uz osvajanje trofeja. Radovi na uređenju Žnjanskog platoa napreduju punom parom i prema predviđenom dinamičkom planu, a u tijeku su betonski radovi. Izvode se na više lokacija, a oni najveći izvode se na lokaciji buduće javne garaže. S obzirom na povećan opseg posla, ali i zbog kvalitete izvođenja radova tijekom idućih mjeseci, izvođač radova uvodi dodatnu radnu smjenu koja će se odvijati u popodnevnim te ranim večernjim satima. Naime, sam materijal, odnosno beton, reagira drugačije na visokim temperaturama, te je stoga određene radove bolje izvoditi kada su temperature niže, te radovi nisu na direktnom udaru sunca. Osim radova na ugradnji armature i betoniranju garaže, izvode se i radovi ugradnji armature temeljem konstrukcije amfiteatra, betoniranje na drugim manjim objektima, a vrši se i armiranje donjeg dijela konstrukcije zapadne skakaonice, dok je nasipavanje za istočnu skakaonicu gotovo. Nakon što su nam iz središnjice SDP-a potvrdili kako provode istragu unutar splitskog SDP-a, čelnik ove lokalne organizacije na sve kaže. Moje saznanje su malo drukčije. AZOP provodi istragu nad SDP-om Hrvatske upravo zbog potencijalne krađe baze simpatizera i članova koje je koristio Damir Barbir u parlamentarnoj kampanji. I to je ono što je točno. Splitski SDP upozorava na vrijeme i predsjednika Grbina i glavnog tajnika i sve rukovodeće na pozicijama koji su trebali biti upoznati o tome, i dok se provodio call centar Damira Barbira, međutim oni su oglušili na to i naravno sad prijeti velika kazna stranci, zbog čega mi je iznimno žao, ali kažem, to su repovi lošeg upravljanja Peđe Grbina, koji je Barbira svog prijatelja stavio na listu i onda prešutno mu odobrio da koristi naše baze podataka koje mi imamo. Podsjetimo, SDP Hrvatske za TV Dalmaciju izjavio je kako nisu utvrdili nikakvo neovlašteno korištenje podataka, te da će po okončanju unutarstranačke istrage odlučiti o postupcima, među ostalim i Karla Pilka, tajnika splitskog SDP-a. Obzirom na to, upitali smo Matijevića postoji li mogućnost da stranačka tijela SDP-a sankcioniraju Pilka. Ne postoji nikakva mogućnost, pogotovo riječ je o predsjedniku koji je na odlasku, tako da sve što je imao napravio za SDP je pokazao zadnje 4 godine i svi jedva čekamo da se makne. Ovo je samo jedna nespretna formulacija, znači niti postoje ikakve konsekvence za Karla Pilka, a i bilo bi žalosno da stranka krivi Karla Pilka za nešto što je rekao što je točno.
Matijević se ne slaže s postupanjem središnjice u ovom slučaju, stoji uz Pilka, a komentirao nam je i Barbirove optužbe da je on nalogodavac navoda Karla Pilka. Dobro, Damir funkcionira na drugčiji način, on je navikao da njemu neko diktira, tako da ima Puljka i Bojana koji mu pišu njegove statuse i pomažu mu priopćenjima, pa misli da to tako funkcionira. Barbir je izjavio i kako je splitski SDP dotaknuo dno, što je bilo vidljivo i na posljednjim parlamentarnim izborima. Matijević je komentirao i ove navode. Pa mi smo dotakli dno kad nam je Damir Barbir postao biti u jednom kratkom periodu predsjednik organizacije, nakon toga nam je ukrao mandat i prebjegao, postao žeton Ivice Puljka. To je stvarno bilo dno, nakon toga smo se itekako oporavili, što pokazuju u konačnici rezultati. Bili smo najjača opcija na parlamentarnim izborima, na europskim izborima smo tijesno izgubili, tako da pokazujemo dobre rezultate, a to se vidi po broju naših inicijativa i aktivnosti koje radimo kao organizacija. Ja ne znam, na njegovom mjestu bi se više bilo bi mu bolje da se brinem malo za svoju političku budućnost, jer mi ipak u jednu ruku mi je malo žalosno da je čovjek koji je eto dugo bio u politici ostaće u pamće kao jedan žeton, kao jedan preletač. Mislim da bi on puno više trebao briniti o svojoj političkoj ostavštini, a za SDP neka se ne brine. Nakon što smo uzeli izjave od Matijevića, Barbir se na Facebooku obrušio na njega. Prozvao ga je da laže, namjerno koči razvoj grada i šteti stranci. Saga u i oko SDP-a očito se nastavlja i samo jedno je sigurno. U ovom slučaju ne vrijedi ona. O bivšima sve najbolje. I za jednu i za drugu stranu. Treći kongres Dani duhovne baštine Marijanskih svetišta održat će se predstojeći vikend u Sinju. Organizatori kongresa su Turistička zajednica grada Sinja i Svetište Gospe Sinjske uz podršku Splitsko-dalmatinske županije, Turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije kao i Hrvatske turističke zajednice grada Sinja i Viteškog alkarskog društva. I sasvim je normalno da grad Sinj bude domaćin, evo, po treći put dana duhovne baštine Marijanskih svetišta. Posebno me veseli ovogodišnji program koji je iznimno raznolik i dovodi goste u Sinj iz gotovo svih područja Europe. Istaći ćemo ovdje posebno Poljake i biskupe, nadbiskupe, svećenike iz Poljske koji će ove dane posjetiti Sinj. I nisam bez veze u uvodu govorio zašto baš hrvatski i poljski narod štuje posebno Majku Božju, a evo i kroz ovaj kongres obnovit će se uistinu ta želja i cilj za daljnje štovanje Majke Božje. Kongres će okupiti svećenike, redovnike i redovnice, istaknute teologe, povjesničare, medijske, kulturne i turističke djelatnike i vjernike koji će podijeliti svoja saznanja, iskustva i vizije o značaju Marijanskih svetišta u očuvanju i promicanju duhovne baštine te suživotu s vjerskim turizmom. Sam kongres je traje od 21. do 23. lipnja. Brojni predstavnici svetišta nam dolaze, znači prvi dan, i oni su ti koji nam predstavljaju svoja svetišta, postignuća, suživot u svojim zajednicama, na koji način oni vide razvitak potrebe onoga što bi trebalo, znači za sama hodočasnička mjesta koja su posebno u koje štuju Mariju, Majku Božju, koliko su oni bitni i koliko oni se mogu približiti narodu, koliko oni mogu u tom jednom segmentu vjerskog turizma pomoći u razumijevanju svega toga, a naravno da duhovnost ostane na prvome mjestu. Zatim drugi dan kongresa uvijek je predviđen za brojne znanstvenike od arheološke, muzeološke struke, turističkih djelatnika, predstavnika medija, bratovština, koji onda isto tako daju viđenja svoje, koja su to unapređenja koja mogu biti pridonijeta za razvoj određene lokacije, a da ne narušimo sklad naših svetišta i Marijanskih svetišta kojima se one nalaze. Tijekom kongresa održat će se i inspirativna predavanja, panel diskusije, svete mise i kraće hodočasničke rute koji će produbiti razumijevanje i ljubav prema Gospi i Marijanskim svetištima. Značaj dana Alke, a poglavito Velike Gospe i poveznica, 300 godina, to jest više sada 310 godina, 309 godina, od kada trčemo, od kada su moji naši pradjedovi utemeljili Sinjsku alku, govori kolika je ta duhovnost naroda Sinja i cetinskog kraja. I jedina na svitu Gospa Sinjska i Marijano svetište gdje je preznak čudotvorna je u Sinju. To je narod dao, to je vjera dala i sadašnja bazilika koja je, evo uskoro će biti
i svečano obilježena u gradu Sinju, govori koliki je značaj Čudotvorne Gospe Sinjske i koliko je dolazaka hodočasnika iz svih krajeva svita sve veći i veći broj svake godine, čak u odnosu na prošlu godinu čini mi se oko 50%. Kongres ima međunarodni prizvuk, a na njemu će gostovati upravitelji svetišta brojnih naših marijanskih svetišta, kao i svetišta iz Bosne i Hercegovine, ukrajinskog Lavova, ali i iz Poljske. Evo, zaista mislim da ćemo čuti način kako oni upravljaju, kako brendiraju i kako zapravo na jedan suptilan i fini način nalaze mjeru u kombinaciji duhovnog, svjetovnog i onog vjerskog i kako zapravo oplemenjuju svoju turističku ponudu. Ideja za ovaj projekt potaknuta je revitalizacijom staze Gospe Sinjske. Mi smo imali taj projekt koji je 2015. bio završen. Nažalost, zbog brojnih devastacija i neodržavanja staze koja se kreće u 148 km od prasvetišta u Solinu pa sve do svetišta u Sinju, a onda dalje prema prozorama u Bosni i Hercegovini, 2021. pokrenuli smo njegovu revitalizaciju. Naravno, to je jako slojevit projekt koji zahtjeva i uključuje brojne jedinice lokalne samouprave, ali i brojne institucije koje se imaju nadležnosti na određenim dionicama, te sad je u nekakvim fazama gdje možemo reći da se već lagano vide nekakvi pomaci u samoj infrastrukturi, ali što se tiče drugih, znači virtualnih i ovi koji su nama turističkim djelatnicima iznimno bitni, a to je znači da smo mi već kroz taj projekt revitalizacije koji smo odradili i sa Splitsko-dalmatinskom županijom na jedinicama lokalne samouprave koje se nalaze na samoj dionici od Solina do Sinja, napravili već i novu web stranicu i društvene mreže, ali isto tako i virtualnu šetnju koju onda svim našim korisnicima te staze, hodočasnicima koji se odluče krenuti od Solina i Splita prema Sinju u svetište Čudotvorne Gospe Sinjske, oni su dali jednu lakšu mogućnost da se snalaze u prostoru. Prva faza izgradnje ove staze otvorit će se početkom srpnja, a cijeli projekt financiran je sredstvima Splitsko-dalmatinske županije. Druga faza projekta trebala bi započeti u idućoj godini. Načelnik pod strane Mijo Dropuljić objavio je kako su dovršili radove na rekonstrukciji javne rasvjete u ulici grada Sustrožancu u duljini oko 480 metara. U sklopu radova postavljeni su rasvjetni stupovi visine 6 metara i ekološke i učinkovite LED svjetiljke. Vrijednost radova iznosi oko 70.000 eura s PDV-om, naveo je Dropuljić. Bogat program kaštelanskog kulturnog i zabavnog ljeta obilježit će društveni život u Kaštelima, a sve započinje otvaranjem 27. lipnja u Kaštel Starome. Grad Kaštela i ove godine u suradnji sa turističkom zajednicom grada Kaštela, našim kaštelanskim udrugama, ali i našim ustanovama u kulturi organizira preko 70 događanja na različitim lokacijama u našem gradu. Samo otvaranje je 27.6. s početkom u 20.30 sati na novo obnovljenom brcu u Kaštel Starome, a zabavljat će nas kubismom. Cijeli program će se kasnije odvijati na brcu. Cijeli program, to je onda 28. Međunarodna večer folklora, 29. duhovna šansona, što radi zapravo župa Kaštel Novi, jer je 29.6. Sveti Petar, zaštitnik župe, i 36. imamo zaista gala završetak sa revijom naših modnih kreatora, ali i revijom tradicijskih nošnji koji su neki od tih modnih kreatora i dizajnirali i izradili. Dakako da bi rado naglasak dala i na Miljenka i Dobrilu, legendu Miljenku i Dobrili, radimo je u suradnji sa gradom Kaštelima od 2.8. do 11.8. 7.8. u Rušincu imamo romantične večeri, filmske večeri, večeri ljubavnih filmova. 9.8. nam dolazi Arsenov Feral, znači HNK Šibenik, u Vituriju, upravo ovdje. I 11.8. imamo Dobriline glazbene večeri Meritas u Novom parku u Kaštel Lukšiću. Nakon Velike Gospe imamo i arije i duete. Ana Zebić-Kostel i Antonija Teskera okupljaju jedan izvrstan tim. Ove godine su pozvali i Đanija Stipaničeva. Tjedan odmah nakon toga su nam Boje Džeza. Ljeto završavamo u velikom stilu, zapravo u suradnji sa udrugom Šušur, koja je i nositelj projekta. Imamo festival Šalše i Salse. Iz programa se izdvaja manifestacija posvećena tradiciji i nostalgiji kojom se i otvara ovo bogato kulturno ljeto u Kaštelima. Također je najavljena i organizacija ribarskih fešti. Mogu početi od dana tradicije, i to 15. dana tradicije ove godine, nostalgije,
koju radimo evo 15 godina i ove godine u Kaštel Novome, na rivi i na brcu, od 27.6. do 36. U to vrijeme će biti na rivi štandovi Ekoetno sajam i sajam hrvatskih otočkih proizvoda. Ono što turistička zajednica isto tako sufinancira, nije da radi samostalno, a što svakako mora naglasiti, što su nam se nakon pandemije na velika vratile ljetne fešte, znači svako naše mjesto ima jednu, a neka mjesta i više tih ribarskih fešta koje zaista i naši sugrađani i naši prijatelji iz okolnih gradova, da kako i naši gosti jako vole, jer mogu uživati u dalmatinskim glazbenim večerima, dalmatinskom ritmu i našoj dalmatinskoj spizi. U kaštelansko kulturno i zabavno ljeto uključio se i Muzej grada Kaštela kao i gradska knjižnica. Ove godine imamo nekoliko izložbi, imamo i predstavljanje kaštelanskog zbornika 15. broja. Prva izložba koja će se održati u okviru kulturnog ljeta bit će u 4.7. Riječ je o gostovanju izložbe iz Franjevačkog muzeja u Tomislavgradu, njihova afrička zbirka koja je biti jedna etnografska zbirka, dosta zanimljiva i atraktivna. Već je gostovala u nekoliko muzeja u Hrvatskoj, a ove godine ćemo i u polivalentnoj dvorani Kaštelove turi imati priliku ugostiti i mi. Nakon te izložbe, početkom 8. mjeseca, imamo gostovanje Dubrovačkih muzeja sa izložbom Ilirska kaciga i Zakotorca. Riječ je o novom arheološkom nalazu koji je otkriveno u mjestu Zakotorac na Pelješcu. U 9. mjesec imamo dvije izložbe. Prva je izložba kipara Matka Mića, ona će također biti postavljena u polivalentnoj dvorani Kaštela Vituri, a druga izložba je u suradnji sa društvom Bijači, izložba Novovjekovna arhitektura kaštelanskih crkava, autorice Doroti Brajnov-Botić. Gradska knjižnica priprema interesantno jednu glazbeno-poetsku večer u srpnju u Kaštel Sućurcu posvećenu Luku Paljetki. Tako da, evo, a u kolovozu čisto biti jedna književna večer u čast Luke Botića i predstavljanja Gradišćanskih Hrvata. Kaštelansko kulturno i zabavno ljeto nije rezervirano samo za odrasle, već nudi i dječji program. Naravno, bit će tu i jedan prigodni program za djecu, tako da će se moći zabavljati uz ljetne čarolije Klauna Spartanka, različite predstave, mini disko i mnogo toga. Kaštela kao grad bogate kulturne baštine zatvaranjem kulturnog i zabavnog ljeta neće prestati i s kulturnim manifestacijama. Zatvaranje kaštelanskog kulturnog ljeta je predviđeno 31.8. u Sućurcu na Trgu Podvorje sa koncertom Petra Dragojevića, ali isto tako, kao što sam već rekla malo prije, i samo zatvaranje nije kraj, poslije zatvaranja će opet biti neke kulturne događanja i zabavne događanja. Istaknula bi večer Šalše i Salse, organizaciju Druge Šušur i turističke zajednice, tako da stvarno uistinu bit će za svakog ponešto, bit će klapskog pjevanja, bit će folklora, što je već tradicionalno poznato za Kaštela, i sve je to promoviranje naše bogate kulturne baštine i naših svih vrijednosti. Ponuda je raznovrsna te svaki uzrast može pronaći nešto za sebe.